Sarajevu ima dvije kuće. Jedna je izgrađena prije rata, a ova je izgrađena nedavno. Ja imam postanara, imam zamjenika ministra, neću govoriti kojega, koji je došao iz Mostara, stanuje u mojoj kući, staroj, na jednom spratu. Ja imam primanje, vjeruješ li ti, mjesečno, bliž 4000. E, jevijemo majku, moram je vala biti dvije da trošim, da uživam kolor, da dvije, da unešto. A vjeruješ li da ja sam nezadovoljna? Vjerujemo. Kao što vjerujemo i da joj sin nema lični automobil, ali zato vozi džipa kojeg je UN donirao u udruženju. Ne mogu ja njega držati ovdje. Ja njega držim da ti pravo kažem kod mene i kući. Moj sin ne ima auta svoga. Ja to moram u cupu svako provjeriti. Imamo podatke koji se tiču drugih srebreničkih udruženja. Pa ima ti hajra 110 kvadrata stan u Ogošću. Evo ti broj telefona da zovneš tu. U udruženju u onomi. Kupila je koliko duluma, dva duluma. A žena Srebrenice u Tuzli. Ja, kupila u Osijeku. Kupila je, na primjer, dva doma zemlje u Osijeku. Ima malu jednu kućicu, napravila veću kuću nego moj Vahidin. Kuću Nure Begović nismo stigli snimiti, ali smo zato prikupili neke bitne informacije o njoj. Nije bila u Srebrenici tokom rata, otišla je u Tuzlu, priključila je se sa Hajrom Ćatiću u udruženje, čovjek joj je prešao u Srebrenici dok je bila armija. Nije bio u armiji, znači prodavao je po pijaci. Srebrenički genocid je preživio, ali to nije smetalo da se kćerka Ahmeta i Nure Begović nađe na spisku djece bez oba roditelja i prima pomoć iz egipatske ambasade. Osim u Osijeku kod Sarajeva, izgradili su kuću i u Srebrenici, ali nisu jedini. Imala plac, nisu prodale ništa, napravile vile. U Vajdina je kuća 809. Pa žene, su žene, obične žene. Ali zato jedna sasvim neobična žena, koja je u Srebrenici izgubila tri sina, muža i brata, od penzije preživljava u kolektivnom naselju kod Banovića. Jesmo nas ikad kontaktirali iz nekih udruženja žene Srebrenice, one Munira Subašić i ovi? Nije Munira nikad.